evo već prošlo 26 godina. Kad smo iz te zgrade istjerani, mom je sinu bilo 14, a sad mi je unuku 14. Zamislite tu agoniju. To se više ne može trpiti. Gospodinu gradonačelniku i gospodinu Božu poručuje rok 48 sati da se rješenje nađe za nas. Ne znam, neka smisli. Ima 500 kvadrata u zgradi Mikačića poslovnog prostora, vlasnik grad. Ima grad stanova, nije bitan sad hoćemo li mi dobiti u Mikačića ili bilo gdje u gradu, ima stanova. Ako neko u gradu 12 godina gradonačelnik, ja ga zamišljam kao gospodina Bandića u Zagrebu, gdje ovakve situacije rješava u roku 24 sata, a ja dajem 48 sati. Hvala vam na razumijevanju. Ja sam Damir Cvitanović, oca Slavka, rođenog u Mostaru, a evo, moja djeca su morala vani, unuća se rađaju vani, još imamo status izbjeglica. Ja sam u vlastitom gradu izbjeglica, postanar, pa za 26 godina pomnožio se sa danima da smo ciglu po ciglu od grada molili, izgradili vjerovatno 2-3 stana. Može se naći rješenje. Zahvaljujem. Meni je potpuno razumljiva frustracija ljudi iz Čire, zato što vraćao se prije 12 godina kad smo krenuli ovaj projekat, oni su izrazili želju da obnovu stanova svoji mogu zamijeniti svoj stan sa nekom zgradom u blizini i oni su se odredili za Mikačića kuću i to je bio razlog na gradskom vijeću da smo mi digli jednu etažu. Međutim, morate znati da zamjena imovine mora biti isključivo po zakonu i da pitanje zgrade Čire je pitanje eksproprijacije. Znači, mi smo napravili preduvjete, ali ne možemo, još uvijek se nisu stekli pravni uvjeti da bi mogli mijenjati imovinu. I to je odgovor na ovo pitanje. Nemoguće, gradonačelnik nema sve mogućnosti i sve ovlasti koje vi mislite. Znači, odgovorno kažem, ta etaža je za vas napravljena, međutim, moraju se steći pravni uvjeti da bi se vršila zamjena imovine. Ono što mogu vam reći da sam imao nekoliko sastanaka sa pravobraniteljima koji između ostaloga brinu o imovini grada i oni znaju za ovaj problem i traže rješenje. Znači, ja ne mogu da kažem, nisam pravnik i ne mogu tražiti rješenje koje nije sukladno zakonu.